Ja sam Dora Pletikosa, imam 16 godina, dolazim iz Zagreba. Bavim se glazbom od malih nogu, išla sam u osnovnu glazbenu Ivana Zajca i u srednju glazbenu, sad idem drugi srednje u glazbenoj Pavla Markovca. Sviram klavir i gitaru i počela sam ukulele. Inspiracija mi je Beyoncé od muških izvođača Ed Sheeran. Prijavila sam se najviše zbog zabave, znači steći nova iskustva, upoznat nove ljude i nekako tako raditi na sebi. Has a life, has a spirit, has a name.